Srdečan vam pozdrav i dobrodošli u novi video. Postoje ljudi koji nam dotaknu život sa nekim svojim postupcima, budu nam uzor. Postoje ljudi koji nam dotaknu život, a da u tom trenutku ne znamo zapravo kako su ga dotaknuli, s čim i na kako dugo vremena. Ovo je priča o tetijevi. Teteva nije bila moja teta, ona je bila susjeda moje bake. Ona je bila žena koja je preživjela Auschwitz. Ja vam neću u ovom videu pričati strahote i užase Auschwitza, to već vjerojatno znate. Njoj je u Auschwitzu pobijena skoro cijela obitelj. Ostao je živ suprug i nećakinja. Ubijena je kćer koja se zvala Ivana, imala je 10 godina, ugušena je u plinskoj komori. Kad su ih Amerikanci oslobodili, oni su došli u Zagreb. I ja znam da su im bili tada sugerirali da promijene prezime. Ona se odrekla svog židovskog prezimena i preuzela jedno koje više izgledalo na naše i vuklo. Živjeli su u Zagrebu, u centru grada. Ona je bila susjeda od moje bake i viđala su se svaki dan u 11 sati na kavi. Jedan dan je bila kao kod moje bake, jedan dan je bila kod teteve. Ona je živjela tada, kad sam ja upoznala, sa svojim drugim mužem. Njezin prvi muž, koji je preživio s njom strahote logora, se ubio u radnoj sobi, mislim da ga ona našla, nekoliko godina nakon rata. Mislim da im je uginuo pas, da je to bila kap koja je njemu prelila čašu. I to je preživjela. I u to doba kad sam ja hodala kod njih, kod moje bake i djeda, kad sam išla s faksa ili ako sam bila u gradu bi navratila, nije bilo mobitela, nisam im se mogla javiti. Puno puta se dogodilo da bake i djeda nije bilo u stanu, pa sam ja otišla kod teteve njih pričekat. I jedan put je bilo dosta vremena, ja sam sjela kod nje, ona je izdala jedan album, u tom albumu su bile slike Auschwitza. I onda sam ja nju pitala otkud je, kako to da ona to ima i te uspomene razne. I onda mi je rekla da je Njemačka svake godine preživjela iz logora, plaćala im je put i smještaj, bili su par dana u Njemačkoj i svake godine su išli u logor koji je tada nekakav, uvjetno rečeno, muzej. I ti su ljudi imali pravo uzeti neke svoje stvari ako su nešto od svojih stvari tamo prepoznali. Na taj način su oni nekako tim ljudima htjeli se, ne mogu reći, odužiti, ali evo, to je trajalo godinama, ja stvarno ne znam ni koliko godina, puno tih detalja ne znam, ali to mi se stvarno urezalo u pamćenje. Interesantno je da je muškarac za kojeg se ona udala, koji je bio drugi muž, isto tako preživio Auschwitz. I kad su oni gledali te slike sa mnom, ona je o tome svemu pričala s jednim osmijehom, sa jednim osjećajem samo sjećanja, ali ne gorčine, ne straha, ne užasa. Ja sam tada recimo bila nekakav tinejdžer, 13-14 godina, pošto smo se mi družili dugo godina, ona je umrla par tjedana prije prve uzbune u Zagrebu, tako da ovaj rat na njezinu vjerojatno sreću nije preživjela, odnosno doživjela. I ona je o tome pričala kao najobičnijem događaju, što je meni bilo impresivno već tada, iako sam bila klinac, da možeš o nečem tako stravičnom, ja ne znam, postoji išta gore, na svijetu pričati sa blagim osmijehom, bez suza, užasa, histerije. I pitala sam je bila jedan put, stvarno nisam mogla odoleti, iako sam bila vrlo mlada. Pa kako ste vi to sve preživjeli, sve te smrti, te užase, i ona je tamo bila dugo, naravno, gladovali su, tamo je ordinirao Mengele, svašta, svašta, znate i sami. I onda se ona onako sa svojim blagim osmijehom meni obratila i rekla je, znaš, u životu uvijek imaš izbor. Da li ćeš ostati u tom užasu i u sjećanjima i u tome što ti se dogodilo, ili ćeš ići dalje. Ona je stvarno žena koja je zaslužila spomenik. Ja znam da nije jedina, ali je jedina koju ja znam.
da je preživjela apsolutno najužasnije stvari koje ljudsko biće može preživjeti i krenula dalje. Krenula je dalje, negdje duboko u sebi, vjerojatno je otpustivši puno toga, jer ta mirnoća koju ona imala i ta nekakva mudrost i životna radost, ona se uvijek smijala, uvijek je bila vedra i vesela. I ja sam se nedavno nje sjetila i ostala sam potrebu da snimim video o njoj, ja ne znam da li postoji itko više živ ko se nje možda sjeća. I nekako sam htjela ovim videom odati priznanje joj, jer me naučila jednu vrlo važnu životnu lekciju. Nisam ni znala da će se naš život u jednom trenutku, da će moj život biti otprilike kao njezin, da će se dogoditi, da je se dogodila ista stvar koja se meni. To je prva stvar koju sam nje naučila. A druga stvar koja nema veze sa ovom pričom o logorima i tako dalje, ali ja ću je svejedno sada spomenuti. Ona je odrasla u internatima, ona je svog supruga upoznala na nekakvom balu. Njezin je muž, kad je se udvarao, je poljubio ruku koja je bila u rukavici. To su bila neka druga vremena koja su nama trenutno nezamisliva, kojih možemo se sjetiti iz nekih filmova, koje vjerojatno niko od nas nije doživio. To su bili plesovi, to su bila udvaranja, to je bilo sve jako lijepo i svečano. Ona je uvijek pričala o poštovanju prema ženama i kako je njezin suprug nju poštivao. I to mi je bilo jako lijepo, jer u to doba već tada je bilo dosta erotskih fotografija posvuda i bili su to neki časopisi. Ja neću nikad zaboraviti jednu njezinu rečenicu. Ona je onako na svoj pomalo duhovit način rekla: muškarci neće poštivati žene dokle god će se one slikati za časopise u ginekološkom položaju. To je bio jedan smjer u kojem sam ja krenula proučavajući ljude i ona mi je dala jednu kratku, jednostavnu i potpuno iskrenu analizu nekih promjena u društvu koje su se tada već događale. Danas toga naravno ima sve više. I puno puta sam sada sjetila tih njezinih riječi i koliko zapravo mudrosti i koliko znanja i jednostavnih izjava imate iz jedne takve duše koja je preživjela nešto što niko ne bi trebao nikada preživjeti. I evo, ovo je nekakav moj omaž, nekakva moja zahvala žene koja ne znam gdje je sada, nadam se da je na nekom lijepom mjestu i u miru. I svim ljudima koji su tako eto dotakli moj život, možda ću posvetiti i neki video, ali nje sam se sjetila, imala sam potrebu i evo, nadam se da će vam priča tete Eve reći da se iz svega može isplivati. Koliko snage, suza, krvi, znoja i proliveno, ja ne znam. Ja znam koliko sam ja, mada ne, to ne mogu mjeriti. Ali u kakvoj god situaciji se u životu nalazili, možda vas ovo utješi i možda vam da nadu da može biti dobro, da se možete oporaviti, da možete jednog dana ponovo biti nasmijani, da možete biti sretni, da možete ponovo voljeti, da možete ponovo imati neku novu obitelj, neke drage prijatelje, da možete putovati, uživati u životu, jer mi stvarno imamo u sebi nagon za preživljavanjem koji nas ponekad i spasi, doslovno nas spasi, i onda i jedan dio sebe koji cijelu tu priču može podići na višu razinu i koji nam može pomoći da se ponovo i smijemo i radujemo, i to je u redu i to trebamo. Život je radost, doista jest, i trebate u njemu uživati koliko god možete i kad god možete. Evo, ja sam se nje sjetila, naravno kroz život, u nekim situacijama sam se sjetila puno puta. Jer prijatelji su vam uvijek tu negdje blizu. Rodbinu, kogod, cijela rodbina, svi ljudi koji su oko vas, na neki su vas način dotakli, neki su geni u vama, njihovi, neki dio odgoja,
druženja i tako dalje, to se na neki način podrazumijeva svakako da da i treba ih se ponekad i sjetiti i pokojnih i živih i zahvaliti im se i u živo i u mislima. Ali evo ima tako nekih ljudi koji prođu kroz naš život na izgled nevažno, ali niko vam nije nevažan. Ja sam davno čula jednu rečenicu: svaki je čovjek od mene pametniji, jer od apsolutno svakoga mogu nešto naučiti. Tako da, evo, to su dvije lekcije koje sam ja naučila od teteve i možda netko od vas produži taj niz i možda nekome od vas te dvije lekcije budu korisne, jer one to doista jesu i želim vam da i vi učite od drugih ljudi, da pospremite ego u kućicu i da ako nešto možete naučiti i upiti, uvijek nešto naučite i upite, sigurno će koristiti i vama i svima oko vas. Srdačan pozdrav!